1996. godine sam u aprilu mjesecu registrovao građevinsku firmu Vaš dom i ona je naša osnovna djelatnost. Od 2004. smo krenuli u izvođenje građevinske radova, da bi 2006. krenuli sa pružanjem usluga na prostorima sportskog rekreacionog centra Kula, kada su u pitanju korištenje bazena i bazenske opreme sa jedne strane, a sa druge znači korištenje restoranske ponude kao i ponuda prenoćišta i ostalih koji se nalaze u sklopu naše djelatnosti. Samo ovo mjesto se nalazi, kao što i sami vidite, okruženo sa jednim šumskim, sa šumama i sa jedne i sa druge strane, ali i sa dva vodovodna toka, sa jedne strane potoke Lečeva, sa druge Raditina koja izvire gore uzvodno nekih 900 metara od nas ispod Kule Raditine i pećine koja se nalazi ispod nje. Mi ovdje znači raspolažemo sa vlastitim parkingom, jednim velikim parkingom gdje može veći broj auta znači stati. Raspolažemo sa dvije svadbene sale, jedna je 190 mjesta kapaciteta, jedna je 450. Raspolažemo sa 30 soba i 3 apartmana. Pored toga raspolažemo znači gore sa igralištem, raspolažemo sa ovim dijelom dječje igraone, znači gdje oni pored igraone imaju znači mogućnost da se druže i da se druže sa domaćim životinjama koje su tu u kavezu, a i u slobodnoj formi, znači u samom okruženom dijelu koji se nalazi unutar sportskog rekreacionog centra Kula. Pored znači motela raspolažemo sa 4 rekreaciona bazena koja su opremita sa pored bazenske znači tehnike kojom se kontroliše kvalitet vode, sve raspolažemo znači sa toboganima i ostalim igraonama. Svake godine nastojimo da proširimo i modernizujemo one kapacitete s kojima raspolažemo, ali i da ih proširimo i da slušamo gosta i osjetimo ono što nam nedostaje. I uvijek smo bili spremni i kako sa jedne strane primiti one dobre sugestije, ali i kritike sa druge strane u onome dobronamjernom smislu koje nam pojedinci pružaju i savjetuju ono što bi trebali i šta bi trebali zapravo da se dopunimo kako bi nam postojeće ponude, a i one nove koje treba da usluge pružimo našim korisnicima, bile na što veće zadovoljstvo samih korisnika.